Zašli smo eto u drugu polovinu ovog dijela festivalske večeri, a ništa nismo rekli o nagradama. Nismo jer ih i nema. Neka svi budu prvi među jednakima, autoru će najveće priznanje biti ako njegova pjesma postane hit, pa i evergreen. Možda se tome nada i mladi autor Alan Bjelinski, koji je na svoje stihove skladao i aranžirao pjesmu Nošeni pjenom valova. Dame i gospodo, pjeva Radojka Šverko. Ljubi me, zagrli.